Mislim, mogu komentirati 8. mart i to na način da kažem da nam ne trebaju čestitke koje smo se jutros naslušali, ne trebaju nam ni ruže ni cvijeće koje su nam isto neki pokušali dati. Potrebno nam je da dalje nastavljamo borbu. Vidimo da ova vlada s Andrejom Plenkovićem na čelu zadnjih 7 godina nije učinila ništa da bi popravila prava žena, dapače ona su u nekim područjima dodatno deteriorirala. Mi imamo trenutno izrazito neravnopravnu poziciju žena na tržištu rada, prekarni poslovi su uglavnom ženski, imamo otežen pristup reprodukcijskim pravima u Hrvatskoj, žene nemaju niti, većina žena u Hrvatskoj ne može doći ni do primarnog ginekologa, a kamoli do prava poput prava na prekid trudnoće u zemlji u kojoj se 60% ginekologa poziva na priziv savjesti. Mi i dalje imamo dvoznamenkasti broj femicida svake godine, nemamo dovoljno skloništa za žene, a i u samom Saboru, o vladi da ne govorimo, i u drugim aspektima javnog života žene su izrazito podzastupljene. U tom smislu borba se mora nastaviti, osobito ako posmatramo to iz aspekta da se uz to kako se vlada i HDZ postavljaju prema ženama u ovom društvu, u posljednje vrijeme sve glasnije čuju glasovi onih koji bi dodatno i još radikalnije zapravo gazili po ljudskim pravima, po pravima LGBTIQ osoba i po pravima žena. Vidimo ih na našim trgovima kada kleče, vidimo ih kada mole ispred naših bolnica, vidimo ih na društvenim mrežama kada pozivaju na prokazivanje i nasilje, a vidimo ih bome i u Saboru, gdje isto sole pamet ženama od toga kako se oblače i daju izjave kada im se posklizne kada i u kojim okolnostima bi žene eventualno možda mogle imati pravo na prekid trudnoće. Po nekim našim parlamentarnim zastupnicima ne bi mogle ni u slučaju silovanja. Dakle, i takvi glasovi su sve glasni, što nam zapravo samo govori da ova borba ne da nije gotova, nego i dalje traje. Mi u Zagrebu se izrazito trudimo mijenjati stvari, dakle, podsjetit ću da od 10. mjeseca prošle godine Sveti Duh nakon 7-8 godina ponovno ima dostupan prekid trudnoće i to medikamentozni za žene. Imamo Centar za zdravlje mladih gdje mladim djevojkama omogućujemo i ginekološke preglede besplatne, i cijepljenje protiv HPV-a, i testiranje na spolne bolesti, dodatno financiramo skloništa za žene, bavimo se agencijskim radom, znamo da prekarni poslovi, ponavljam, najčešće padaju na ženska leđa i nastavit ćemo u tom smjeru i dalje i pozivam sve da se danas pridruže u svojim gradovima noćnim marševima. U Zagrebu kreće u 6 na večer sa Trga žrtava fašizma.